Bumbova velika utrka. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. I obožavam vješanje rublja. A ti? Izgleda kao da tvoju kućicu treba osvježiti novom bojom, Fifi. Stvarno? O, da! Boja se ogulila. Sljedeće! O, Bumbo! Nisi li dobro? Još jedno savršeno slijetanje, Bumbo. Bocko! Bumbo si ne može pomoći. Pčele ne mogu letjeti za sočnom jabukom, ne kao mi ose. Pčele su puno bolji letači nego ose. Pa, postoji samo jedan način da to saznamo. Kako? Natjecat ćemo se u letenju. A kad te pobjedim, daćeš mi teglicu svog najboljeg meda. A što će Bumbo dobiti ako pobjedi? Ako pobjedi, otići ću kod Popi u dućan i kupiti mu kutiju peciva sa grožđicama. Vidimo se na startu, Bumbo. Utrka. O, ne. Spori! Da, šefe? Kako bi ti se sviđalo da dobiješ pola od... Ne, recimo dio teglice meda? Što trebam napraviti za to? Pomoći mi da se razgibam. To je to, šefe. Gore, gore i dolje. Nastavi. Spori, saberi se. U nevolji sam. To se zove preskakanje, Spori. Priprema, pozor. Sad. Siguran si da taj trampolin nije previše elastičan? Vjeruj mi, šefe. Ja sam profesionalac. Ups. Sretno na utrci od Ljubice i Narcise. PS. Pokušaj se ne ozlijediti. Super. Vrijeme je za vježbanje slijetanja, Bumbo. Kako su tvoja... O, šašave peteljke. Kako se to zove? Mašaš njima. Uši? Ne. Znaš li ti? Ona stvar na Bumbovim leđima pomaže mu da leti. Krila! Krila! To je to! Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. Dakle, tvoja krila izgledaju u redu. Uzleti i pokušaj sletjeti. Dobro, Fifi. Bumbo! Fifi, nisam dobar u letenju, nisam dobar ni u slijetanju, nisam uopće dobar u tome. O, svašta. Pitam se, može li nam Bebi pomoći? Ovo bi trebalo biti lako. Bumbo nikad neće pobjediti. Ali, za svaki slučaj, ovako ćemo to izvesti. Kada on dođe tamo, ja ću prvi bolj. Zdravo, Bebi! Što te muči, Fifi? Bumbo, misli da nije dobar u letenju bez obzira što ja kažem. Možda, ako mu pokažeš da je dobar u nečem drugom, možda će mu to pomoći da se osjeća vrijednim kad bude letio. To je odlična ideja, Bebi. I mislim da znam kako ću to izvesti. Evo, dolazim. O, baš dobro da si došao, Bumbo. Zašto? Trebam nekog tko će mi pomoći obojiti kuću. Evo. Ne. Ne, ja. Ja nisam dobar u tome. Ali ti si jedini koji može letjeti i obojiti je gore visoko. Pa, dobro. Probat ću. To je
pogledaj tko je to. O, to je Bumbo. Što to radi, šefe? Zapravo pomaže mi obojiti kuću. Ha, pa nije baš jako spretan u tome. Au! Vidimo se na startnoj liniji, Bumbo. Rekao sam ti da nisam dobar u bojenju. Biće sve u redu, samo nastavi. To je odličan posao. A uspjeli smo samo zato što ti letiš tako dobro, Bumbo. Mislim da si u pravu, Fifi. Ja jesam dobar u letenju. Nisi samo dobar, ti si izvrstan. Bocko, stižem! Osjećam se već kao pobjednik, Spori. Ali za svaki slučaj, ako nešto krene krivo, zapamti naš tajni plan, okej? Okej, šefe. Jesi li već kupio peciva sa grožđicama za Bumba? Sad kad pobjedimo u trci. Haha, Bumbo neće pobjediti. Stvarno? Upravo je napravio prekrasan kružni let oko naše kuće. Spori, budi spreman pokrenuti naš tajni plan. Možda ćemo ga morati upotrijebiti. Okej, šefe. Mogu li natjecatelji doći bliže? Dobro, letit ćete skroz oko vrta i prvi koji se vrati je pobjednik. I bez varanja. Ja? Prevariti? Na pozicije, spremni? Kreni! Ti varaš! Ovo će te usporiti. Spori, vrijeme je za naš tajni plan. Prepusti to meni, šefe. Doviđenja, Bumbo! Bocko će pobjediti. Možeš ti to, Bumbo? Što sad? Pobjednik. Hvala što si podijelio s nama peciva, Bumbo. Hvala tebi što si tako dobar prijatelj i vjeruješ u mene. Hrskavih mi mrvica. Vidimo se uskoro. Pa!